Dobrodošli na kanal Hrana za dušu. Pretplatite se i biti ćete u toku sa aktualnim događanjima u vjeri, kao i biblijskim porukama koje mijenjaju život. Hvala vam. Srušio se u školi i bio mrtav 20 minuta. Zach Clement je 18-godišnji dječak iz Brownwooda u Teksasu, a tvrdi da je vidio Isusa nakon što se srušio tijekom školske gimnastičke nastave, te on je imao pulsa 20 minuta. A Isusa je opisao. Zach je bio zdrav i normalan srednjoškolac, pohađao je satove škole gimnazije, nije imao nikakvih naznaka da ima problema sa zdravljem, a naročito sa srcem. Jednoga dana dok je bio na gimnastici u školi, srušio se dok je trčao. Tada doživljava srčani zastoj, hitno je prevežen u bolnicu gdje su ga liječnici proglasili mrtvim jer nije imao pulsa čak 20 minuta. A onda se događa čudo. Zach iznenada doživljava. Zatim ga prebacuju u dječju bolnicu gdje se budi iz stanja kome nekoliko dana kasnije. A evo što kaže. Trčao sam i samo sam se srušio, ni sam ne znam zašto. Majka sa suzama prisjeća kad je ušla u ambulantu kako je bio sav plav, a liječnici su ga pokušavali oživjeti. Tehnički i medicinski ovaj dječak je bio mrtav. Evo što kaže Isusu o onome koga je vidio dok je bio u tom stanju. Vidio sam čovjeka koji je imao dugu kosu i nekako gustu bradu i nije mi trebalo dugo da shvatim da je to Isus. Došao sam do njega, a on mi je stavio ruku na rame i rekao mi je da će sve biti u redu i da se ne brinem. Osjećao sam neopisivo veliki mir. Njegov otac Billy Clemens kaže da zna da je ovo teška priča za mnoge ljude, međutim za njega i njegovu obitelj to je jedino što ima smisla. Ovdje se radi o čudu, o izvanrednom Božjem zahvatu, jer njihov dječak bio je mrtav. Njega je zaista Isus ozdravio i vratio u život. Ovo je čisti Božji zahvat da se probudi i ispriča nam nešto takvo. A mi smo mu više nego zahvalni. Dječak kaže također da je u pozadini čuo pjesmu Anđela dok je bio sa Isusom. Majka je zaključila rekavši zahvalna sam Bogu što mi je odlučio vratiti sina nazad. Bogu hvala i slava na ovom predivnom svjedočanstvu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati dovijeka. Amen, aleluja. It's time.